Meni su uputili na gradsko skupštine na spračunu. Kolega koji sa svojim ljudima zadnja dva mjeseca sa suradnicima to pripravio. To je poslije proračuna grada Zagreba najvažniji dokument ovoga. To je gradske uprave i grada. Nisam siguran da je gradske skupštine, jer je točka bila deveta. Da su mislili da je to najvažnije bilo ne prvo. A to je njihovo pravo legitimno. Da tako mislim. Ja sam uputio predlog i ne mogu ga ponovno upućivati. Oni su ga odloptali, nisu ga ni svoji ljudi odbili. O tome je kolega Kojić govorio sa ove proceduralne, nomotehničke i stručne strane. Što slijedi? Jedino što smo mogli kao legalisti i legitimisti, kolega Kojić sa svojim suradnicima, uputiti na mišljenje Ministarstva financija. Kako da postupa? I nismo još kompletan dobili. Očekujem da dobijem odgovor. Da li će gospoda sutra uz ovu točku dnevnog reda, koja je by the way, je trebalo biti absolvirana prije 8 dana, 9, i 250-300.000 kuna će se potrošiti naknadno, ne znam zašto, to će platiti porezni obveznici ovog grada, jer pada pogon održavanja skupštine 300.000 kuna. To nije malo u kriznoj recesijsko vrijeme, ali da se na to ne posebno referira, nego to je uzgut. Na predsjedništu skupštine, prije tjedan dana, molim vas malo koncentracije, na kojem sam bio nazočan, zajedno sa kolegom Kovićem i kolegom Bulovom, je li vidio tu? Vidio, ima neki važan sastanak, šta li ime je zlo? Možda mu nije dobro. Podijeljena su bila mišljenja i na toj sjednici predsjedništa skupštine, koja ima funkciju konsultativnu, ona ne donosi nikakve odluke, ali ima dobro sjednicu. Ostalo je isto u zraku, hoće li biti ovdje neki. A ja ne predrečavao to koje, zašto se stupio. Slavki će mi pomoći, ja mislim, podijeljene su bile. Jer jedni su mislili da to treba i zagovarali to, a drugi su, nisu bili protiv, ali su ostali čuti. Šuti. Jel dobro ovdje? Što će ljudi napraviti iz vladajuće koalicije u gradskoj skupštini? Pa i opozicije. To trebate pitati njih, šta će sutra. Dobro, to mi...